Čekao sam ga kao i svake godine. Uvijek ga čekam, a da ni sam ne znam šta tačno očekujem. Možda promjenu, možda novi početak, možda samo osjećaj da svijet uspori, barem na trenutak. I evo ga, opet je tu. Ulice su drugačije, ljudi su drugačiji. Kao da svi nešto znaju, ali niko to ne izgovara na glas. Osjeća se u zraku. Dok sve oko mene usporava, shvatam da pitanje nije šta donosi Ramazan. Pitanje je šta ja donosim njemu. Ovo nije samo mjesec u kalendaru. Nije samo promjena ritma dana. Nije samo niz iftara i noći koje se razvuku do zore. Ovo je trenutak u kojem prestajem gledati naprijed ili nazad i konačno pogledam sebe. Ramazan je ogledalo, ono u koje možda ne želim uvijek pogledati, ali sada je tu preda mnom i vidim lice koje poznajem, ali ne znam da li mi se sviđa sve što vidim. Jesam li isti kao i prošle godine? Jesam li samo godinu dana stariji, a nimalo drugačiji? Zašto je promjena uvijek nešto što odgađam? Zašto mi je lakše čekati pravi trenutak nego stvoriti ga? Možda je to ono što trebam naučiti. Da promjena nije nešto što dolazi samo od sebe. Niti je nešto što će me zadesiti jednog dana slučajno. Ona ne zavisi od Ramazana. Ona zavisi od mene. Ramazan mi samo pruža priliku, ali šta ću s njom učiniti? Kako da ne ponovim iste greške? Kako da ne dozvolim da ovaj mjesec bude samo privremeni trud koji će izblijediti čim se vrati svakodnevnica? Možda počinjem sa pogrešnim pitanjem. Možda se i ne radi o tome šta trebam promijeniti. Možda se radi o tome šta trebam razumjeti. Ne radi se samo o odricanju od hrane. Radi se o tome šta unosim u sebe, u misli, u riječi, u postupke. Manje hrane, ali i manje ljutnje. Manje vode, ali i manje riječi koje ne trebam izgovoriti. Manje sna, ali i manje vremena izgubljenog na nebitno. I zanimljivo je, tek kad se nečega odreknem, shvatim koliko mi nikada nije ni trebalo. Ali ovo nije samo mjesec odricanja. Ovo je mjesec ispunjenja duše, srca. Ispunjenja onim što je stvarno. Nije važno šta ostavljam iza sebe, važno je šta nosim sa sobom. I evo, opet je tu. I znam da neće trajati vječno. I znam da je ovo prilika. Ne sutra, ne sljedeće godine. Ne, kad sve bude savršeno. Sada. Ovo je moj Ramazan. I pitanje nije hoće li on proći kroz mene. Pitanje je hoću li ja konačno proći kroz njega.